Njihove rane su svakodnevni podsjetnik na bolest koja im onemogućuje bezbrižno odrastanje. Svaki savjet i riječ podrške mnogo im znače. Zato nam pomozite da svoj djeci iz Hrvatske, oboljeloj od bulozne epidermolize, omogućimo odlazak u edukacijsko-rehabilitacijski kamp. Uz druženje i igru sudjelovat će na radionicama koje će im pružiti prijeko potrebna znanja i omogućiti lakšu borbu s bolešću. Budimo velika srca, pridružimo se svi akciji RTL pomaže djeci na 060 9007.